Poziv Putinu da dođe u Hrvatsku. Jel on predsjednik države? U moje ime ne govori. Plenković nije predsjednik države, dakle ne može i neće biti domaćin Putinu. Dakle, ti isti Rusi koje stigmatiziraš i prijetiš im, licemjerno ili potpuno autistično, pozivaš da dođu u posjet Zagreba. Ja vam govorim da su to neki od najgluplijih Hrvata koji to treba pronaći. A vi meni govorite ko me je branio. Da sam se tom logikom pokovorio, ne bi bio ništa. Kažem da vas...